U austrijskom Villachu završeno je 16. međunarodno natjecanje vatrogasaca i 21. međunarodno natjecanje vatrogasne mladeži Međunarodnog tehničkog odbora za preventivnu zaštitu i gašenje požara CTIF-a. Vatrogasna olimpijada okupila je oko 2500 natjecatelja iz 27 zemalja, a Hrvatsku vatrogasnu zajednicu ukupno je predstavljalo 16 natjecateljskih odjeljenja odraslih i 13 sudaca. Sve ekipe zauzele su visoke pozicije, od čega su 3 medalje. U konkurenciji seniorskih B ekipa drugo mjesto i srebrnu medalju osvojila je ekipa javne vatrogasne postrojbe grada Varaždina. Mi smo zadovoljni osvojenim drugim mjestom, pripremali smo se puno i nadali smo se i prvo mjesto, ali ipak bilo je boljih od nas. Brončana medalja pripala je i muškoj A ekipi javne vatrogasne postrojbe Ivanić-Grad. Dojmovi su takvi, evo mi smo stvarno oduševljeni i bila nam je čast predstavljati Republiku Hrvatsku i Ivanić-Grad na međunarodnom vatrogasnom natjecanju. Je, bile su naporne pripreme svakodnevne i odvajalo se puno vremena, truda, ponajviše slobodnog vremena. Broncom su se okitile djevojke DVD-a Kašina u konkurenciji ženskih A ekipa. Mi smo jako sretne i ponosne i želimo zahvaliti našem treneru koji nas je pripremao za sve ovo. Sve je počelo u Puli kada smo izborili ovu olimpijadu, to je bilo državno natjecanje. Evo, iza svega ovoga je veliki trud, odricanja, naporni treninzi i evo, isplatilo se. Inače, Hrvatsku su od 9. do 16. srpnja u Villachu predstavljala 3 odjeljenja vatrogasne mladeži i 13 seniorskih ekipa. Ova generacija je već 12 godina na okupu, 3 puta su prvaci države zaredno, znači 12 godina smo na tronu i tako da se poznajemo u dušu, možda se malo manje pripremamo na ovom terenu, više na požarištima, jer znate kako je u Dalmaciji, imali smo sad u zadnjih 20 dana, imali smo skoro 70 intervencija, prema tome nije momcima potreba ova priprema, dovoljno ih je pustiti u brdo i pravi su. Zadovoljan ostvarenim rezultatima hrvatskih ekipa je i predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice, ujedno i dopredsjednik CTIF-a Ante Sanader. Sve ekipe naše su uglavnom dobre, vrlo jaka je konkurencija, odlično rade ekipe, sve su dobro pripremljene, tako da su djelići sekunde, stotinke sekunde su odlučivali o pobjedniku. Da su hrvatske ekipe uistinu u samom vrhu, potvrdio i čelni čovjek CTIF-a. Hrvatska je jako važna članica jer je iznimno aktivna, posebno u svojoj regiji u Europi. Svečano zatvaranje 16. međunarodnog natjecanja vatrogasaca i 21. međunarodnog natjecanja vatrogasne mladeži CTIF-a protekla je uz prisutnost brojnih visokih dužnosnika, zračne akrobacije, te najavu da će se plamen vatrogasne olimpijade idući puta upaliti za 4 godine u susjednoj Sloveniji.